Dobrodošli u usporedivo bolji podcast by Compare.hr, prvi hrvatski 100% AI podcast. Ok, ajmo odmah na stvar. Nezgoda s autom. Nitko to ne želi, ali eto, događa se. I onda krene panika, što sad? Kako naplatiti štetu? To zna biti, prava zavrzlama. Idemo vidjeti kako si možemo olakšati taj cijeli proces. Znači, ono ključno pitanje odmah nakon sudara. Tko plaća? O čemu to zapravo ovisi? Pa ovisi o dvije glavne stvari. Prvo, tko je kriv, naravno. I drugo, kako osiguranje imate i vi i drugi sudionik. Ako ste, recimo, vi krivi, vaše obvezno auto osiguranje pokriva štetu koju ste napravili drugima. Znači, na njihovom autu ili, ne daj Bože, ako ima ozljeda. Ok, to je jasno. Moje je obvezno za druge. Da, ali pazi sad, štetu na tvom vlastitom autu, to ti pokriva jedino kasko osiguranje. Bilo puno, djelomično ili neko dodatno pokriće koje si ugovorio. Naravno, pod uvjetom da nisi prekršio uvjete. Najčešće je to, znaš, vožnja pod utjecajem alkohola, tu onda ništa od pokrića. Znači, moje obvezno štiti druge, a mene i moj auto štiti samo kasko ako sam ja kriv. Logično zvuči. A što ako je obrnuto? Ako je netko drugi kriv? Onda se šteta naplaćuje iz njegovog, odnosno njezinog obveznog osiguranja. Ali tu ima jedna caka. Caka? Koja? Pa ono što ljude često iznenadi, to je podijeljena odgovornost. Ako ste oboje, djelomično krivi, recimo da osiguranje ili sud procijene omjer krivnje 70-30 u tvoju korist. Ti ćeš od njegovog osiguratelja dobiti samo 70% procijenjene štete. Samo 70%? Čekaj malo. Da. Ostatak od 30% ili pokrivaš sam iz svog džepa ili, opet, uskače tvoj kasko, ako ga imaš. Znači, čak i ako nisam 100% kriv, neću dobiti punu odštetu od tuđeg obveznog. Dobro, to je važno znati. To sigurno frustrira ljude kad čuju. A što s onim baš lošim scenarijama? Netko me udari i pobjegne s mjesta nesreće. Ili još gore, nema uopće osiguranje. To zvuči kao noćna mora. Tu sad na scenu stupa Hrvatski ured za osiguranje, HUO. I tu postoji jedna jako bitna razlika koju mnogi ne znaju. Ako te udari neosigurano vozilo, znači znamo koje je vozilo, ali vlasnik nije platio obvezno osiguranje, da, onda HUO isplaćuje štetu iz garancijskog fonda. I to pokriva i materijalnu štetu, znači lim, i nematerijalnu, kao ozljede. Dobro, to zvuči donekle ok. A ako pobjegne? Ali pazi sad ovo. Ako je vozilo nepoznato, klasičan primjer, netko te lupi na parkingu i nestane. Da, to se događa stalno. I onda HUO pokriva samo nematerijalnu štetu, znači ozljede, ne daj Bože smrt, ali materijalnu štetu na tvom autu, ogrebotine, udubljenja. Ništa, od HUO-a. Jedini spas ti je tvoj kasko, ako imaš pokriće baš za takve slučajeve. To je baš brutalna istina koju treba znati prije nego se dogodi. Ovo za nepoznato vozilo je stvarno otrežnjujuće. Znači, bez kaska si u gadnom problemu ako ti netko samo ogrebe auto i izbriše. A za strane tablice? Slično priča, zahtjev ide ili HUO-u ili njihovim ovlaštenim predstavnicima, takozvanim korespondentima. Dobro je znati. Kasko očito daje najširu zaštitu. Ali ajmo na sam postupak prijave. Što ja konkretno moram napraviti kad se, dogodi nezgoda? Glava mi je vjerojatno u panici. Da, najvažnije je ostati smiren koliko god je moguće i pratiti korake. Ajmo ih svesti na 5 ključnih. Prvo, prikupiti dokaze. Odmah. Ako ima ozlijeđenih ili je veća šteta, obavezno zvati policiju. Uvijek, ako možeš, ispuni europsko izvješće s drugim vozačem. To kasnije jako ubrzava stvar. A fotke? Apsolutno. Slikati sve oštećenja na oba auta, položaj vozila, znakove, sve što može pomoći. Drugo, prikupiti papire. Treba će ti tvoja vozačka, prometna, ako tražiš od svog kaska, onda i broj police. To je europsko izvješće, zapisnik policije ako ga ima. Ako ima ozljeda, onda i sva medicinska dokumentacija, naravno. Znači, hrpa papira. Da. Treće,
Podnijeti odštetni zahtjev. To radiš kod osiguravajuće kuće. Ili one od krivca ili svoje, ako ideš preko kaska. Preporuka je što prije, najprije unutar 3 dana. Oni imaju svoje obrasce za to. 4. Čekati procjenu. Osiguratelj će poslati procjenitelja da pogleda štetu, onda ti oni daju ponudu za nagodbu ili obrazloženi odgovor zašto nešto ne priznaju. Koliko se čeka? Zakonski rok za odgovor kod obveznog je recimo 60 dana, ali često to ide i brže. Daju si vremena da sve provjere. I 5. Ako nisi zadovoljan ponudom, imaš pravo na prigovor. Prvo se žališ samom osiguratelju, ako to ne upali, ima i drugih opcija, kao centar za medijaciju pri HUO-u. 5 koraka, dokazi, papiri, zahtjev, čekanje, pa možda i prigovor. Iskreno, zvuči kao dodatan stres povrh svega. Vjerujem da se mnogi tu poguve ili jednostavno, znaš, nemaju vremena ni živaca za to natezanje. Upravo tako. I tu se sad događa nešto zanimljivo na tržištu. Platforme koje inače znamo kao mjesta gdje uspoređujemo i ugovaramo usluge, kao Compare.hr, na primjer. Da, Compare. Znam. Za osiguranja, telekome, kredite. Pa da. Oni su prepoznali baš taj problem, tu administrativnu muku nakon što se nezgoda već dogodila. Shvatili su da je ljudima često veća briga taj proces naplate nego sama cijena police koju su platili. I što onda? Kako Compare tu pomaže? Pa uveli su novu uslugu, podršku kod prijave štete. Znači, ako si policu autoosiguranja, bilo obveznog, kasko ili čak osiguranja imovine, ugovorio preko Compare.hr, onda ti njihov tim pomaže kroz cijeli taj proces. Nazoveš ih na 05555 066 nakon nezgode i oni te vode korak po korak. Pomažu ti skupiti papire, komuniciraju s osiguranjem umjesto tebe. Cilj je maksimalno ti olakšati tu stresnu situaciju. Vidiš, to zvuči baš korisno. Znači, ne samo da pomažu naći dobru ponudu u startu, nego su tu i kad zagusti. To je stvarno dodana vrijednost. Što nam onda nekako sve ovo govori za kraj? Koji su ključni zaključci? Pa govori nam da je apsolutno ključno znati svoja prava i kako procedura ide. Da je kasko realno najbolja zaštita za tvoj vlastiti auto i da servisi kao Compare.hr mogu biti dvostruko korisni. Prvo, kod odabira najbolje polise za tebe, a onda i kao, podrška u tom stresnom procesu naplate štete. Naravno, pod uvjetom da si policu kupio preko njih. Super. Imaš li još neki savjet za kraj? Nešto što ljudi često previde? Imam, da. Jako važno, prije nego se išta dogodi, ljudi bacite oko na isključenja u svoje police osiguranja, pogotovo kasko polici. Isključenja? Kao što? Sudar s vlastitim drugim autom, ako ga imaš. Dobro je znati što polica ne pokriva, da ne bi bilo neugodnih iznenađenja kasnije. Odličan podsjetnik, stvarno. I možda samo jedno pitanje za razmišljanje svima nama. Kako će tehnologija, znaš, sve te kamere u autima, telematika koja prati vožnju, kako će to promijeniti način na koji uopšte dokazujemo krivnju i naplaćujemo štetu u budućnosti? Vjerojatno nas čekaju baš velike promjene. O da, to je odlično pitanje za kraj. Budućnost osiguranja sigurno neće biti ista kao danas. Hvala ti puno na svim ovim pojašnjenjima. Bilo je stvarno korisno. A za sve koji traže jednostavno pronalaženje i ugovaranje najboljeg osiguranja za svoje vozilo, ali i žele tu mogućnost podrške kod prijave štete, adresa je Compare.hr. Svakako provjerite.